Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijep pozdrav, poštovanja, evo nas u 103. emisiji na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o jednoj velikoj okrugloj obljetnici naše slavne udarne 4. gardijske brigade pobjedničke Hrvatske vojske. 28. travnja brigada je utemeljena. Tih dana je zaista bilo dostojanstveno u cijeloj Dalmaciji, ne samo u Splitu, jer 4. gardijska brigada nije samo splitska, nije samo dalmatinska, ona je hrvatska, ona je zajedno i su u njoj ratovali naši prijatelji iz Hercegovine. S nama u društvu je večeras umirovljeni pukovnik pobjedničke Hrvatske vojske Marko Vukasović. Pukovniče, dobro večer, poštovanje. Evo, hvala što ste s nama u studiju televizije Jadran. Usput koristimo prigodu da još jednom u ime svih naših gledatelja, u ime cijele ekipe televizije Jadran, uputimo iskrenu čestitku svim pripadnicima 4. gardijske brigade. Hvala vam lijepo što ste me pozvali u studiju u ime Udruge veterana 4. gardijske brigade. Lijep pozdrav vama, vašim kolegama u režiji i kompletno televiziji Jadran, što pratite sva događanja i 4. gardijske brigade i ostali postrojbi Hrvatske vojske u Domovinskom ratu. Poseban pozdrav uputio obiteljima naših poginulih i nestalih prijatelja u Domovinskom ratu, kao i svim hrvatskim braniteljima gdje god bili. Da, a sad, evo, pukovniče, predlažem da kratko pogledamo prilog što smo ga snimili ovih dana kada je brigada slavila 25. obljetnicu, pa se odmah vraćamo u studiju, pogledajmo zajedno prilog. U prostorijama Udruge veterana održana je večer domoljubne poezije i predstavljanje zbornika posvećenog našoj bojni na nebesima. Brojna publika, uz spretno vođenje pjesnika i umirovljenog časnika Mate Buljubašića, burnim je pljeskom pozdravljala pjesnike i vokalno-instrumentalni sastav Gospe ozdravlja. Oko kapelice Sveti križ na Dračetu spomena 199 poginulih i nestalih pripadnika postrojbe zapaljeno isto toliko svijeća. Kratku molitvu za duše hrvatskih vitezova predvodio je don Ivan Ćotić, župnik župe Sveti Andrej na Sućidru. Među brojnim svečanostima treba napomenuti i polaganje vijenaca na spomen ploči ispred vile Dalmacija te otvaranje sajma braniteljskih zadruga na Splitskoj rivi. Na sam dan utemeljenja brigade 28. travnja brojna izaslanstva i delegacije državne institucije polaganje vijenaca te paljenje svijeća pred spomen kapelicom odali su počast poginulim pripadnicima ove elitne postrojbe pobjedničke Hrvatske vojske. U mistom slavlju su sudjelovali brojni braća svećenici, a predvodio ga je don Anđelko Dukić. Sjetio se u svojoj propovedi dana prije 25 godina kada su četvrtaši davali prisegu u svojoj bazi u Dračevcu. Niste se imali kada oprostiti od svojih najmilijih, jer je zov domovine bio jači i istaknuo među ostalim omiljenim don Anđelko. Među čestitarima su se okupili brojni prijatelji, generali, ratni zapovjednici, saborski zastupnici, svi su jedinstveni u izjavi. Četvrta je bila i ostala temelj Hrvatske države, naš ponos i dika. Pa evo, sigurno 25 godina od početka Domovinskog rata, jednog zajedništva, stvaranja Hrvatske države, tada mladih ljudi koji su prenosili tu pobjedničku vojsku i početak nešto što se desilo, to je domovina, Hrvatska država, stvaranje njezino. Danas 25 godina stariji, ali danas ovdje na ovom mjestu isto ponosno stojimo u 4. gardijskoj brigadi u gradu Splitu, gdje se je stvarala povijest Hrvatske države, Hrvatske vojske. Dakle, zaista treba reći ono na početku, prvo hvala vam, a onda možemo pričati o svemu ostalim, evocirati uspomene, sjećati se, govoriti o budućnosti, ali mislim da prije svega, iznad svega treba reći svim braniteljima, a pogotovo pripadnicima 4. brigade koja je već odavno dobila ovaj prizvuk legendarne. Hvala vam, sinovi Dalmacije, sinovi Splita, Hrvatske, šta ste napravili za nas, za našu domovinu i najviše za našu budućnost. Pa svima je čestitati 25. rođendan i reći hvala preživjelima, hvala obiteljima, posebno obiteljima poginulih pripadnika slavne 4. gardijske brigade, jer ona je bila ponos i ono gdje je došla 4. tu su ljudi osjećali se sigurni. A i pokojni ministar Gojko Šušak rekao je ipak da su oni udarni. Znači, ovo je prilika na čestitanju rođendana, zahvaliti za sve što su napravili, napravili su beskonačno dobro i danas mi uživamo tu slobodu, ono što su sanjali mnoge stoljeća generacije Hrvata. Naravno što mi u Dalmaciji znamo jako dobro kolika je uloga i važnost 4. gardijske brigade bila u stvaranju Hrvatske države i na ovaj način Ministarstvo branitelja odaje počast ne samo poginulima, nego i živućim pripadnicima 4. gardijske brigade koji su na svojim leđima iznijeli veliki teret u stvaranju države. Osjećam se sretno. Radili smo koristan posao za svoj narod, za svoju državu. 4. gardijska brigada je simbol naše Dalmacije, naše Hrvatske, simbol pobjedničke vojske. Sretan sam da smo danas skupa i da danas slavimo 25 godina postojanja. S druge strane, malo sam i tužan.
na naše prijatelje koji su poginuli i oni danas isto su u našim mislima i u našim molitvama i nikad ih ne smijemo zaboraviti. Svečanost je okončana akademijom u živopisnom Meštrovićem Kaštiljcu. Nazvače su među ostalim kratkim govorima pozdravljali i još jednom čestitali predsjednik udruge Božo Zadro, umirovljeni general i ratni zapovjednik četvrte Damir Krstičević, načelnik glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske general Mirko Šundov, savjetnik naše predsjednice Ante Deuru te predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti akademik Husić. Brojni izvođači na najljepši mogući način svojim nastupom još jednom su čestitali 25. obljetnicu slavne udare brigade Hrvatske vojske. Kroz postupu je prošlo više od 7000 bojovnika, 195 je poginulo, 4 se vode kao nestala, više od 1600 ih je ranjeno u svetom obrambenom domovinskom hrvatskom ratu. Neka zvone zvona pobjede za domovinu. Evo opet se lijepo bilo sjetiti tih dana Pukovića, kako vi i mi volimo kazati, dana ponosa i slave. Nekoliko zaista prekrasnih dana smo se družili, bilo je lijepo, bili su dragi prijatelji iz svih postrojbi, ne samo Splita, Dalmacije, iz Hrvatske. Jedno zajedništvo, opet smo se vratili na one 90. Pa ja se slažem. Ponosan sam kao pripadnik 4. gardijske brigade, ali nikad ne bi svoj osobni doprinos unutar 4. brigade izlizao iznad bilo koga pojedinca u 4. brigade. Pa ne bi volio ni da se 4. gardijska brigada izliže između ostalih naših hrvatskih postrojbi. Sve su one imale svoju ulogu i mjesto u Domovinskom ratu, a 4. gardijska brigada na prostoru Južne Hrvatske zajedno i sa našom 7. gardijskom brigadom i ostalim gardijskim brigadama zaista je imala jedan svoj impresivan ratni put i u tom smislu, eto, čestitke moje osobno svima onima koji su popratili sva ova događanja oko obljetnice. Da, evo, kao što smo vidjeli u prilogu, počelo dvije večeri prije sa onom lijepom večer domoljubne poezije. Naš dragi pjesnik, prijatelj Mate to lijepo uvijek skladno organizira, pa onda sutra smo imali u Dračevcu 199 svijeća za 199 poginulih i nestalih naših hrvatskih vitezova. A što reći u onom predivnom, da, imali smo i jasno i sajam braniteljskih zadruga, pa smo imali polaganje vijenaca svijeća na spomen ploču gdje je to sve krenulo u Vili Dalmacija, pa onda ona misa, polaganje vijenaca na večer, predivna akademija. Mislim da je bilo lijepo biti tu večer sa vašim prijateljima, suborcima, ali imali ste vi jedno interesantno nekoliko dana prije predavanje u Hrvatskom krajevskom gradu Kninu. Pa to je istina. Ove godine po prvi put ostvarila se jedna inicijativa povezanosti između druge motorizirane bojne pauci u Kninu, koji su pravni slijednici ratne 4. gardijske brigade i udruga veterana 4. gardijske brigade, potpredsjednik udruge pukovnik Mršić, ja, bojnik Ljubo Pejnović i gospodin Rodin iz oklopne bojne, organizirali smo jedno predavanje za te djelatnike koji su došli nakon Domovinskog rata, ali za i one koji su još od 91. godine. Zaista je bilo jedno zanimljivo i ugodno druženje. I mogu reći da nosi jedne pozitivne dojmove iz takvog jednog i nadam se druženje i da će to biti jedna tradicija. I mogu reći da su zaista sa zanimanjem popratili predavanja o svim onim ratnim zbivanjima. Eto, zajedno smo se prisjetili svi naših tih događanja i svi zbivanja u Domovinskom ratu. Pukovniće, prisjetit ćemo se, jasno, doći vrijeme i Oluje. Nekoliko ćemo emisija posvetiti kao i prošle godine o toj velebnoj akciji. Što vam prvo padne na pamet kad uđete u Knin bilo kojeg dana, doba godine? Pa, Oluja je posebna jedna operacija i Oluja kao simbol pobjede općenito u Domovinskom ratu, ali rekao bih pobjede hrvatskog naroda i kroz povijest, nosi samo, ne samo tu simboliku, nego za nas koji smo bili dionici ti događanja, uvijek emocije na prolaskom i dolaskom u sam Knin. Pobudi se sva ta događanja koja su bila tada neposredno 95. godine. Ajmo se mi vratiti, pukovniče, opet, nažalost, na Knin, ali u drugom kontekstu. Znamo sami ta Balvan revolucija 90. dolazak Franje Tuđmana, HDZ, na čelo Hrvatske države, višestranački izbori, zveckanje oružjem. Ajmo se malo sjetiti tih 90. godina nakon kampa za obuku na Radmanovim Mlinicama. Vi ste ostali u postrojbi kao instruktor te ste sudjelovali u daljem ustrojavanju prve svehrvatske udarne bojne. Ja bih se tu osvrnio na sam početak ustrojavanja 4. gardijske brigade. Zvaničan datum je 28. travnja 1991. godine i prvog zapovjednika Ive Jelića koji je okupio svoj stožer u Vili Dalmaciji i krenio je sa ustrojavanjem 4. gardijske brigade.
Pripreme su tekle i prije toga datuma, ali taj zvanični datum ustrojavanja 4. gardijske brigade. Poslije toga su se ustrojavali kampovi za obuku u koji su se radile selekcijske obuke, jer grupe dragovoljaca pretežito sa južnog prostora Južne Hrvatske i Zapadne Hercegovine, ali i ostali dijelova Hrvatske, su se slijevali u te kampove, u prvom redu u Resnik, a zatim Trilj, Sinj, pa u konačnici i Omiš. I na ostalim mjestima gdje su se provodile te selekcijske obuke da bi dobili onoga profesionalnog vojnika kod koga se zahtijevalo i tražilo kasnije da odradi najprije u obrani, a kasnije i u oslobađanju postrojbi. Jeste li, Marko, ti 90 godina islutili da će biti rat i to baš ovako surav i krvav? Pa mogu reći, na osobnoj razini nisam očekivao da će toliko dugo ostati u odori hrvatskog vojnika. Moje razmišljanje je bilo da će rat puno kraće trajati. A što se tiče jedine nam domovine Hrvatske, obzirom da je padom Berlinskog zida koncem 89. godine došlo do promjene u istočnoevropskim zemljama toga jednopartijskog komunističkog sustava na više stranače i demokraciju, taj proces je zahvatio bio i tadašnju Jugoslaviju, očekivao se jedan mirniji razlaz između republika te takozvane Jugoslavije. Nažalost, naši susjedi svojom velikosrpskom politikom imali su pretenzije na teritoriji Republike Hrvatske, stvaranje Velike Srbije, što je rezultiralo takvim krvavim ratom i dugotrajnosti rata na ovim prostorima. Da, evo, hvala Bogu, Bog nam je podario prvog hrvatskog predsjednika, pa uz takvog vođu, uz takav narod, uz takve ratnike, jednostavno rat i nije mogao završiti na način nego na koji je završio. Pa ja se slažem, mislim da su presudan čimbenik su bili ljudi. Evo, kad govorimo o 4. gardijskoj brigadi i tada u samim početcima, kad smo bili oskudno opremljeni, naoružani, uvijek je snaga 4. gardijske brigade bila u njenim ljudima. Pa tako vjerujem i ove ostale postrojbe Hrvatske vojske. U tim samim početcima, kad nas je krasilo to jedno zajedništvo, ta jedna vjera u Boga, vjera u hrvatski narod i u domovinske iseljenje Hrvatske, ta jedna povezanost, mislim da oni, bez obzira na što smo imali puno opremljenijeg i jačeg neprijatelja, da su bili još jači, vjerujem da bi bili zaustavili i u konačnici oslobodili ovaj prostor. Marko, krajem prosinca 1991. zajedno sa postrojbom prelazite u sastav 4. gardijske brigade i sudjelujete jasno u svim djelovanjima, ali na južnom bojištu na početku. Malo je se pričalo o tom bojištu, nedovoljno koliko je to zaslužilo. Pravu kalvaru i golgotu doživjeli ste vi svi doli. Dubrovnik je bio gotovo pa opkoljen pred samim padom. Nekoliko mjesta su već bila već u plamenu. Zločini se događali u svim mjestima. Uz Vukovar, jasno, i južno bojište zaslužuje posebnu priču u Domovinskom ratu. Ja se slažem, ali simbol obrane i otpora Hrvatske prema velikosrpskoj agresiji je s pravom uzet Vukovar i Škabrnja. I kad se spominjemo obrane Hrvatske, onda se spominjemo Vukovara i tih hrabrih ratnika koji su gotovo 3 mjeseca bili u opkoljenom gradu, ostavljajući nam i vremena i prostora da se i obučimo i opremimo, ali Vukovar je bio i u opkoljenom Dubrovniku i u mjestima oko Dubrovnika i ti ljudi koji su tada u tom vremenu bili dole, braneći svaku stopu hrvatskog teritorija, prolazili su te strahote koje su doživljavali i naši prijatelji i suborci u samom Vukovaru. Ono što je krasilo to južno bojište, to zajedništvo, prva gardijska brigada, pripadnici HOS-a, doista bili vi 114. 115. ne bi koga preskočili, Dubrovačka brigada, to zajedništvo je dolaskom još generala Bobetka se ojačalo. Pa govoreći o akcijama, znači 4. gardijska brigada nakon stabilizacije bojišnice u Srednjoj Dalmaciji, akcent 4. gardijske brigade prebačen je na pomoć opkoljenom Dubrovniku i od 12. mjeseca 1991. godine tek se već počelo sa planiranjem, oslobađanjem prostora, okupiranih prostora u južnom dijelu Hrvatske. Početkom 1992. godine ja bih tu istakao posebnu viziju našeg prvog zapovjednika generala Jelića, koji je u momentu kad je general Bobetko planirao oslobađanje krajnjega juga, osjetio je taj jedan moment gdje su Srbi nisu se zadovoljili sa okupiranim dijelom područja, nego su željeli krenuti jednim pravcem iz Kupresa preko Livna prema Splitu i dijelom preko doline Neretve od Mostara prema Metkoviću i Pločama. U tom momentu general Jelić upućuje jednu bojnu na prostoru Livna da zaustavi neprijateljski prodor prema Splitu, a jednu bojnu na prostoru Mostara da zaustavi prema Neretvi. I upravo taj
potez. Mislim da je odigrao značajnu ulogu da zaustavivši neprijatelja na tim pozicijama omogućili oslobađanje krajnjega juga dole i kasnije su se razvile ove operacija Tigari, u konačnici je operacija Vlaštica u kojoj je oslobođen u potpunosti jug Hrvatske. Da, Marko, vi ste do akcije Maslenica prošli dužnost redom zapovjednika i desetine voda satnije bojne. Nakon Maslenice imenovali ste zapovjednikom prve bojne 4. gardijske brigade i tu ste dužnost obnašali sve do kolovoza 95. Jasno, u to vrijeme prošli ste sva ratišta, ajmo ih onako taksativno u par minuta, bit će vrlo interesantno nabrojiti od aktivne obrane Zadra, Šibenika, Sinja, pa Zima 94 itd. itd. Pa možemo i kronološki poredati. Znači, nakon što je brigada odradila zadaću oslobađanja juga, do konca 92. godine krenulo se u preustroj naših postrojbi, znači od pet naših pješačkih bojni ustrojene su neke nove postrojbe i oklopna bojna, topničko-raketni divizion, protuoklopni, ali i ostale ne druge manje važne postrojbe razine satnije ili voda. Tada je brigada imala tri pješačke bojne. Početkom 93. nakon odrađene akcije Maslenica, zapojništvo brigade preuzima general Krstičević i tada postane zapojnik prve pješačke bojne i u tom periodu, znači do same Oluje, prošli smo najprije aktivnu obranu u Zadarskom zaleđu. Nakon same akcije Maslenica, 4. gardijska brigada, iako ljudstvom gotovo prepolovljena nakon svih ovih bitki na južnom bojištu i u akciji Maslenica, otrpila je mnoge kontraudare neprijatelja sa njihovim najjačim snagama na prostoru Maslenica i zato bi možda za Maslenicu mogli reći da je jedna od najzahtjevnijih za 4. gardijsku brigadu s obzirom na težinu prostora, na snagu neprijatelja, ali s obzirom i na stanje u brigadi, tada kažem, je bilo dosta stradali naših pripadnika. Nakon toga uslijedio jedan kratki odmor i ponovo povratak, znači u prostor Vodičkog zaleđa negdje 93. godine, gdje se na ljeto 93. pa do jeseni, da bi se ponovo vratili u Zadarsko zaleđe, gdje bi neprijatelji su naime tamo negdje konce 93. godine pokušali povratiti taj izgubljeni prostor u akciji Maslenica. 4. gardijska brigada se angažira u aktivnoj obrani i u konačnici negdje na jesen 94. godine uključuje se i na Sinjsko ratište. U čitavom tom periodu brigada je rasla, razvijala se kroz obuke, obrazovanje i usavršavanje. Do tamo jeseni 94. godine mogu slobodno reći da je postigla takvu jednu zavidnu razinu i opremljenosti i obučenosti, da je bila sigurno jedna od najborbenijih postrojbi, vojnih postrojbi na prostoru Europe. Da, ali ono što je posebno, vi često ističete i želite dati akcenat i naglasiti, to je svakako vaši prijatelji, ratnici, suborci, ne samo iz 4. brigade. Evo, primjer, dotaknimo se malo Zime 94. Kazali ste mi i u pripremi emisije i često kad se sretnemo i kad idemo na te obljetnice, da zaista ste bili ushićeni, zapanjeni kad ste vidjeli jurišnike 9. bojne HOS-a kako to sami osvajaju teren, pa pripadnike Sinjske 126. brigade. Jasno, vi ste uvijek bili tu uz njih, ali jedne male postrojbice, jedne pričuvne brigade kad ste vidjeli da osvajaju teren protiv zloglasnog neprijatelja, to ne dava posebnu snagu i motiv. Ja se slažem, apsolutno. Zaista, 94. u zimu 94. akciju su otpočele, znači, snage 114. brigade zajedno sa postrojbama HOS-a i 126. domobranske pukovnije. Meni je srce zaista bilo ko kuća. Prateći tu akciju, mi smo bili tada u to vrijeme u aktivnoj obrani na Sinjskom dijelu bojišta. Kad smo vidjeli i spoznali da i naše pričuvne postrojbe mogu odraditi napad na borbena djelovanja, nekako sam osjećao da je to uvijek nekako zadaća nas, gardijski postrojbe. Ali tada rame uz rame sa gardijskim postrojbama zaista uključile su se i naše pričuvne postrojbe. Ali tu bi posebnu zaslugu spomenuo i generala Gotovina. General Gotovina je ustrojio središte gardijskog za specijalističku obuku dočasnika i sve niže razine zapovijedanja od dočasnika i nižih časnika i gardijski postrojbi su prošli takvu jednu obuku, ali je uključio i pričuvne naše postrojbe i daje zadaću našim pričuvnim postrojbama da osposobi koliko je moguće vod, satnju ili bojnu za napad na borbena djelovanja. I upravo te snage koje su se pripremale tijekom 93. i 94. godine su i krenile u napadnu akciju Zima 94. Nakon dva dana ili tri, normalno nije bilo od njih očekivati da će oni krenuti dalje, da će imati tu snagu, onda se uključila 4. gardijska brigada, poslije 7. gardijska brigada i tako su slijedile sve ove ostale akcije. Marko, spomenuli smo generala Gotovinu kratko, u nekoliko sekundi. Kakav je bio osjećaj
poznati ga, biti s njim, ratovati s njim, slušati njegove zapovjede, njegove analize? Ja sam general, imao tu čast da generala Gotovina upoznaju 92. godine, naime kad smo zaustavili neprijatelja na Livanjskom području gore, tada je general Gotovina preuzeo zapovjedanje Livanjskom bojišnicom i tada sam zaista imao prigodu ga upoznati i jednostavno na određeni način učiti od njega neke stvari koje su tada nama bile nepoznate, a posebno mi je bilo zadovoljstvo zime 94. preko ljeta 95. gdje je general Gotovina postao zapovjednik hrvatskih snaga, gdje je objedinio sve hrvatsku vojsku i hrvatsku vojsku, hrvatsko vijeće obrane i gdje smo zajedno kao hrvatske snage kasnije odradili i ljeto 95. i ove ostale operacije Oluju, Maestral i Južni potez. Pukoviće, ne samo da ste ratovali sa neprijateljem, sa velikosrpskim agresorom, često ste se pogotovo na vrhovima Vrle tima Dinare morali sukobljavati, recimo to tako, sa surovim vremenskim prilikama, bolje rečeno neprilikama. Bilo je i smrtnih slučajeva, i hladnoće, i ozebljina, bilo je i bolesti, svega i svačega. Istina je, iako pripremljeni, pa i za zimske uvjete, ali temperature na minus 20 stupnjeva na snijeg i namete snijega od nekoliko metara, niko vas ne može pripremiti. I zaista takve jedne ekstremne zimske uvjete, prezimili smo na Vrletima Dinare i dijelom Livanjskog polja, ali pored takvih groznih zimskih uvjeta pojavila nam se još jedan problem, a to je pojavila se hemoragijska groznica, mišija groznica, od koje je oboljelo dosta naših pripadnika iz 4. gardijske brigade. Na sreću nismo imali umrli i poginuli, dok su naši kolege i prijatelji 7. gardijske brigade nažalost imali dvojicu umrli pripadnika od hemoragijske groznice. Tako da, pored snage neprijatelja koga smo zaista na tim prostorima i vojnički porazili, imali smo protiv sebe i vremenske i uvjete i ovu nesretnu hemoragijsku groznicu. Da, mnogi su se u Hrvatskoj čudili zbog čega ide te operacije u području Livna, Šatora i ostaloga. Na koncu sve je rezultiralo oslobađanjem Knina. Bez tih dominantnih visova i kota jednostavno bilo je nemoguće približiti se Kninu. Da bi mogli razumjeti značaj sama operacije, vojno-redarstvene operacije Oluja, ali i zime 94. morali bi se vratiti u to vrijeme. Hrvatska vojska tada, s obzirom na potpisane međunarodne sporazume, nije smjela vojno intervenirati na prostoru Republike Hrvatske. Republike Bosne i Hercegovine. Neposredno prije akcije zima 94. godine odrađena je jedna akcija koju je odradila armija Bosne i Hercegovine zajedno sa HV-om, oslobodivši prostor Kupresa i Kupreške visoravne. Da se hrvatske snage i hrvatska vojska nije angažirala tada na rubnim dijelovima Livanjskog polja i na planini Dinari sa dva cilja. Jedan je da se izvrši priprema za oslobađanje teritorija Republike Hrvatske, a drugi je da vežemo snage koje su se pripremale izvrši kontraudar na Kupre. Znači da vežemo taj dio neprijateljskih snaga na Livanjskom području i na taj način oslobodimo pritisak na Kupres, ali ne samo na Kupres, nego već tada i na Bihać i na Cazinsku krajinu u zapadnoj Bosni. Da, Marko, nakon operacije ljeto 95. uslijedila je, već ste sami rekli, vojno-redarstvena operacija Oluja, u kojoj ste vi zajedno sa svojom prvom bojnom na glavnom pravcu napada razbili neprijatelje u okolici Knina i sa ostalim postrojbama 4. gardijske brigade, vašim prijateljima, ratnicima, oslobodili ste grad Knin i šire područje takozvane njihove te krajine. Oslobođeni su Pađane, Otis, Srb, došlo se do granice sa BiH. Rekli smo da ćemo operaciju Oluja posebno obraditi ovdje u našem studiju i kroz ovu emisiju i kroz posebnih nekoliko emisija, ali pričati o Domovinskom ratu, pričati o 4. gardijskoj brigadi, ne dati minutu dvije velebnoj operaciji Knina, ipak je to kruna svega bila. Vidite, svaka vojna operacija je određena vremenom i prostorom. Ako bi operaciju Oluja promatrali samo kroz ti 4-5 dana, mnogi bi, pa i vojni analitičari, pomislili da smo olako odradili operaciju Oluja. Ali upravo ove akcije i operacije od zime 94, skok 1, skok 2, ljeta 95. gdje smo oslobodivši Dinarski masiv, gdje smo Livanjsko polje ostavili kao manevarski prostor za veći broj snaga i oklopne snage, oslobađajući Bosansku Grahu, mi smo praktički došli u zaleđe Knina i neprijatelju ostavili samo jedan koridor kroz koji su mogli komunicirati. Tu im je bio jedini pravac izvlačenja prema Srbu. Znači da smo
Neposredno pred samu operaciju Oluja stvorili smo sve preduvjete, praktički smo odradili pripremu za tu operaciju Oluja da bi operaciju Oluja odradili zaista na jedan blistavi jedan način. I operacija Oluja je simbol pobjede Hrvatske vojske, simbol pobjede i na određeni način nagrada za sve ove akcije i operacije, za sve ove teške borbe koje su se odvijale na prostoru Dinare i Livanjskog polja. A na Livanjskom polju i na prostoru Dinare i prostoru Šator planine neprijatelj je zaista vojnički potučen, poražen i prisiljen na uzmicanje. I operacija Oluja je bio samo nastavak u kojoj možda moga bi vojnički reći jedna faza gonjenja neprijatelja prema granici sa Bosnom i Hercegovinom. Da, oslobođeno je 10.500 četvornih kilometara, Marko, 72 sata trajala ta operacija. Ali bolje reći ovako, ta operacija traje 4 godine. Pa ja bih se složio bar od zime 94. Da. Marko, pričati o hrvatskom ratniku zaista je i teško i lako. Uvijek vam se vraćaju slike tih poginulih naših vaših prijatelja, suboraca. Možemo li kratko približno odgovoriti što je to imao hrvatski vojnik u sebi, a nije imao agresor? Pa, sama pomisao da branimo svoj teritorij, da ne napadamo nekoga, mislim da smo mi, ta naša generacija, imala jednu privilegiju koju su sanjali naši pređi skoro gotovo 1000 godina. I to je jedno zajedništvo oko stvaranja hrvatske države, kompletno hrvatskog naroda u Hrvatskoj i domovinske iseljene Hrvatske, koje se ispoljilo 90. godina, pretočeno je u hrvatskog vojnika koji je zaista vjerovan u Boga, u svoj hrvatski narod. I tada, kad smo bili gotovo pa goloruki, imali snage da snagom, jednim domoljubljenim junaštvom i zaustavimo najprije neprijatelja, a kasnije kroz i obuke, obučavanje i opremanje, kasnije smo dostigli jednu tu respektabilnu silu i snagu koja je mogla osloboditi prostor Hrvatske. Da, imali smo i čovjeka koji je sve to ujedinio, koji je pomirio sinove ustaša i partizana, prvog hrvatskog predsjednika koji iz dana u dan, rekli bismo iz mjeseca u mjesec, godinu u godinu dobiva na sve većoj popularnosti. Tek sad sa ove distance vremena možemo reći s pravom kakvog smo imali predsjednika. Ja se slažem. Kad govorimo o vrijednostima Domovinskog rata, svakako prva osoba koju treba spomenuti je dr. Franjo Tuđman. Ali vraća se u drugi svjetski rat ili u neko ranije razdoblje, mislim da nema nikakvog smisla. Temelj moderne hrvatske države je Domovinski rat i sve one vrijednosti i ono zajedništvo koje nas je krasilo kroz Domovinski rat. Ne samo nas vojnika, nego općenito građana Republike Hrvatske. Da, često u svojim emisijama i u svojim izvještajima znam kazati da nisu nas oslobodili ni partizani, ni ustaše, nego su nas oslobodili i stvorili hrvatsku državu. Hrvatski ratnici, vojnici vođeni rukom prvog hrvatskog predsjednika i svi oni ljudi koji su bili tad spremni dati život za našu domovinu. Ja se slažem. Hrvatska država je nastala voljom hrvatskog naroda, predvođena prvim hrvatskim predsjednikom dr. Franjom Tuđmanom, a dobrim dijelom zaslugom, napominjem, ne samo hrvatskih vojnika, ali prvenstveno hrvatskih vojnika, naročito oni naši kolega i prijatelja koji su stradali i ostavili živote svoje za ovu hrvatsku domovinu. Ali na što možemo biti ponosni, u sastavu hrvatske vojske bili su gotovo sve nacionalne manjine u Hrvatskoj, i Albanci, Srbi, Bošnjaci, više od 500 stranaca, legionara i mnogi su dali živote za Hrvatsku. Na to moramo biti posebno ponosni. Ja se slažem. Bili su tu među nama i mnogi stranci koji nisu Hrvati, ali oni Hrvati i naše nacionalne manjine koji su osjećali Hrvatsku kao svoju domovinu. Prema tome, ja se posebno tim nacionalnim manjinama našim, ali i ovim strancima, recimo, evo, sa mnom na prostoru Livna poginio je jedan momak koji je bio Francuz 20. godina. Prema tome, a on je jedan od mnogih koji su stranaca stradali, koji su početkom Domovinskog rata osjetili su da potrebu da se uključe u jednu pravednu borbu za osamostavljenje i za hrvatske države, jednu pravednost toga rata i uključiti se u ti rat, iako nisu bili Hrvati. Kako je, Pukovniče, tekao vaš vojni put do umirovljenja 2004. godine, ako se ne varam? Pa ja ne bih poseban naglasak stavio na svoje, evo, spomenuli smo kroz ratni put 4. gardijske brigade. Nakon operacije Oluja, ja sam bio godinu dana u Zagrebu, gore zapojeno stožerna škola, poslije toga zapojnik 156. domobranske pukovnije, poslije toga nositelj ustrojavanja i zapojnik središta za odgoj vojnika mornara u HRM-u.
Poslije toga zapovjednik i nositelj ustrojavanja, pa zapovjednik središta za posebne borbene vještine u Šepurinama, pa ponovo nositelj ustrojavanja i zapovjednik bojne za specijalna djelovanja i sa te dužnosti odlazi u mirovinu. Da, znamo vas kao skromnog čovjeka, rekli ste da ne želite da se emisija personalizira, da ste svi vi četvrta brigada, svi ste vi pobjednička hrvatska vojska, no moram vas priupitati, svoj mir nekako ste našli u kanjonu Cetine, zajedno tu je s vama vaša supruga, vaša dva sina, Viteza, Brun, Antonio, oni su vaša najveća snaga, bio sam osobno s vama par puta na raftingu, zaista pravi mir ste našli na pravom mjestu. Pa ja se slažem, ja kad govorim o Domovinskom ratu, nijednog grama ne bi zasluge prepisa sebi u odnosu na bilo koga pripadnika naše 4. gardijske brigade. Nakon Domovinskog rata ja se vratio u svoj rodni kraj, gore organizirao sam život na taj način da sam se nastavio baviti aktivnostima eto, u ovom dijelu u pustolom turizmu. Moja obitelj mi je uvijek bila potpora i za vrijeme Domovinskog rata, pa tako i sada i u današnjim aktivnostima. Da, ajmo Marko, još par minuta do kraja emisije, moramo se malo svrnuti na aktualna događanja sa hrvatskim braniteljima. Hvala Bogu, nakon 555 dana više nema prosvjeda u Savskoj, došao je i tome, vjerujemo, kraj dolaskom ministra Tome Medveda i našeg Nipera Vukića. Nadamo se, vjerujemo, barem onako kako su ljudi nastupili, da su dolaze bolji, svjetliji, pošteniji dani za hrvatske ratnike. Kako ste vi njih osobno doživjeli? Obzirom da poznajem i Tomu Medveda, našega ministra branitelja i pa evo da i ne nabrajam sve i dobar dio njegovih pomoćnika i zamjenika, ja vjerujem da je dobar izbor. Vjerujem da su branitelji dobili pravoga ministra branitelja i vjerujem da imaju snage i energije napraviti jedan zaokret. Hrvatski branitelji su nepravedno završetkom Domovinskog rata na određen način gurnuti na margine društva i nije omogućeno da se uključe kroz tijekove razvijanja hrvatskog društva. Mislim da su bili više uključeni da bi Hrvatska danas bila puno bolja. Vjerujem da će oni napraviti taj jedan zaokret i vjerujem da će vratiti dostojanstvo Domovinskom ratu, da će vratiti taj dio zajedništva koji nas je krasio tih 90. godina i da će među braniteljima i u razgovoru s njima osjeća se jedno pozitivno ozračje i ja vjerujem da će ovo biti jedan pozitivan iskorak i mislim da im treba dati šansu da oni da provedu ove svoje planirane aktivnosti do kraja, a mi kao branitelji i udruge braniteljske uključit ćemo se maksimalno da im u tome svemu i pomogne. Zbog čega je već godinama bila klima, percepcija kako hrvatski branitelji nemaju što raditi u civilnom društvu, kako nemaju trenutno potrebe za svojim iskazivanjem sposobnosti da su oni svoj doprinos dali u Domovinskom ratu, a sad će to političari lagano riješiti po svom sustavu? Pa mislim da imate puno pozitivnih primjera. Naši ljudi, ratnika, branitelja iz Domovinskog rata koji su se uključili ili osobno, privatno, ili kroz udruge, ili kroz zadruge, ili neke firme gdje su se god pojavili da su ostavili rezultati iza sebe. I mislim da bi tu snagu i tu energiju koju smo imali 90. godina i oni koji su se u tom smislu razvijali i postigli su određene rezultate u Domovinskom ratu da mogu još mnogo doprinijeti i razvoju hrvatskog društva. A zašto su gurnuti? Pa ne znam, meni iz nerazumljivih razloga, ali očito određene političke opcije, ne znam zbog kojih razloga, su imale potrebe da jednostavno zadovolje sa nekakvim, ne znam, sa nekakvim stvarima kojima mislim da nije dobro za hrvatsko društvo i napokon nadam se i vjerujem, zaista vjerujem da će doći do jednog zaokreta općenito za hrvatsko društvo, da će krenuti u gospodarskom smislu, a da će taj zamak dati i u tom zamaku svoj doprinos dati hrvatski branitelj. Da, evo, pri samom smo kraju emisije, minuta, dvije, moramo emisiju svakako završiti sa onim ljudima koji su to posebno zaslužili, 195 poginulih je Vitezovu 4. gardijskoj brigadi i 4 se vode kao nestala. Trajna skrb i vječno hvala, mislim da je najminimalnije što možemo u ovom trenutku učiniti za njih, za njihove obitelji. Pa ja se slažem, zato i postoje naše udruge branitelja i zaista mislim koliko naše udruge mogu da zaista skrbe i obiteljima. Ako ništa drugo, bar evocirajući uspomene i sjećanje na sve te naše poginule i nestale pripadnike, teško je izdvojiti bilo koga od naših poginulih branitelja. Ja bih se samo osvrnio, evo naš prvi poginuli branitelj koji je poginio na prostoru Kruševa, Nikola Đalto, prvi koji je poginio je spašavajući neprijateljskog vojnika. Spašavajući ranjenog neprijateljskog vojnika, te isti ga je vojnik ubio. Na koncu preminuo je. Pa toliko naši hrabri vitezova junaka, završio bi samo sa
Pa možda evo i jednim mojim osobnim prijateljom Draženom Bogdanovićem koji je nastradao na prostoru Glamoča u jednoj posebnoj zadaći, specijalnoj zadaći u 92. godini koji je bio vrhunski, zaista pravi vitez, junak. Pa do našeg zadnjeg poginulog zamjenika zapojnika brigade generala Andrije Matijaša Pauka koji je poginio na prvoj crti. Kao zamjenik zapojnika brigade mogao je biti pa minimalno 5-6 km iza svojih vojnika. On je zajedno do zadnjega dana bio sa, eto, na taj način pokazivajući odnos naših zapojnika prema svojim vojnicima. Poginio je praktički zadnjeg dana rata na prvoj crti zajedno sa svojim vojnicima. Marko, osjećaj na prvoj crti u televiziji Jadran? Pa mogu reći evo, da mi je bilo ugodno s vama u društvu, s obzirom kao voditelj i kao hrvatski branitelj. Zaista evo, nadam se da je ova emisija jedna od onih koji je među gledanijima, među hrvatskim braniteljama, ali oni, ja vam se mogu samo na kraju zahvaliti vama, vašoj redakciji i televiziji Jadran za svoj doprinos, ne samo prema 4. gardijskoj brigadi, nego općenito prema braniteljskoj populaciji, sve što činite i radite. I Hoc, Sigo Vincas, pod ovim znakom pobjeđuješ. Hvala vam što ste bili gosti 103. emisije na prvoj crti. Hvala vam. Evo, cijene gledatelje, poštovani gledatelji, ovo je bilo 103. izdanje emisije na prvoj crti obrane domovine. Pričali smo o 25. obljetnici udarne, legendarne 4. gardijske brigade pobjedničke hrvatske vojske. Hvala što nas gledate, hvala vam na potpori, posebno pozdrav obiteljima poginulih hrvatskih vitezova, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku ni za što, rekao je naš prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Pozdrav vama gledatelji još jednom, a jasno za kraj kao i uvijek pozdrav vama dragi hrvatski branitelji gdje god da ste.